Srbija je još 2016. godine u ovom složenom pristupnom procesu razgovora sa Evropskom unijom potpisala u Briselu dokument u kojem između ostalog se obvezuje na miroljubljivu politiku u susjedstvu i na to da će se eksplicitno to izbjegavati sukob nadležnosti. Dakle, sve podatke koje srbijansko tužiteljstvo ima, oni ga trebaju dostaviti Hrvatskoj. Po svemu sudeći, tu nema nikakvih novih elemenata. Dakle, neću ulaziti sada u meritum samog slučaja. Civili su stradali, to je činjenica, to je tragedija, kao i svi izgubljeni životi u ratu. Međutim, još izvješće međunarodnih neovisnih organizacija je govorilo da se tu radilo o koloni koju su bili civili pomiješani sa vojskom i vojnom opremom. Ali kažem, neću ulaziti u meritum same stvari, očito se ovdje radi o politički motiviranim optužnicama, jer se postavlja pitanje zašto se čekalo do sada, a s druge strane zašto sama Srbija krši ono što je potpisala sa Evropskom unijom i opet brka nadležnosti, umjesto da sve spoznaje oko predmetnog slučaja, dostavi Republici Hrvatskoj. Ovo poteže jedno drugo pitanje, a to je zašto hrvatska vlada sustavno iz godine u godinu krši odluku prethodne Oreškovićeve vlade koja je 2016. godine formirala povjerenstvo koje ima obvezu 4 puta godišnje se sastajati i analizirati i procjenjivati napredak Srbije u ispunjavanju mjerila Europske unije, dakle ispunjavanju zahtjeva za otvaranje i zatvaranje poglavlja. U punih 6 godina to povjerenstvo se trebalo sastati 24 puta, nije se sastalo nijedno. Dakle, ovo je pitanje za Plenkovića i hrvatsku vanjsku politiku. Mi već dugo ukazujemo da Hrvatska nema nikakvu vanjsku politiku koja bi štitila hrvatske nacionalne interese, nego u biti da nam mig iz Brisela ili iz Berlina pušta Vučića tamo gdje ga ne bi trebala puštati i propuštati bez zadovoljavanja kriterija. A ovdje se radi, ponovit ću još jednom o tome što je Srbija sama potpisala, to je da se neće brkati nadležnosti, a oni dalje daju sebi za pravo ponašati se kao mini Haag proglašenjem univerzalne jurisdikcije za procesuiranje svih ratnih zločina na području bivše Jugoslavije.